Znam o tebi ko sebi još od prve znan. Naživi se čovjek svega da ti ne... Prošle godine je Gabriela bila u top 6, sada je Paula došla do toga. Ja sam kao roditelj prezadovoljna i ne trebamo ići dalje što se mene tiče. 24 little hours. Dobro je da je i Paula ušla u top 6 jer kad se naljute jedna na drugu onda bi možda bilo i komentara nepoželjnih. Gabriela i Paula su potpuno različite. Zapravo nemaju ništa zajedničko osim glazbe. Potpuno različiti glas je od Gabriele. Tako da, ali obe zaista vole glazbu, kažu da je to njihov život. Mislim da je Paula talent naslijedila od mene, iako se ja ne bavim glazbom. Na jazz sluša jer to voli, niko njoj ne može nametnuti ništa, ona je baš specifična osoba. Pauli najviše nedostaje Roko, zato što je ispao prije njih svih. I svaki put kad netko ispadne vidim šminka se razlije od suza. Mislim da ima najveću tremu od Vane. Ne znam, neki komentarić je bija nešto da sluša uvijek, da pjeva uvijek istu vrstu glazbe, pa možda to malo. Ali ona kad uvati mikrofon zaista je svoja i uživa na pozornici. Pa Spličana je pola, pa onda Split mora podržati naše talente, definitivno. Naše večerašnje druženje nastavljamo u stilu i to u stilu kako njeguje Paola Bonić. Bobe, večeras ti je styling odličan, a nije ti ga savjetovala Alka, je li tako? Nije. Nego tko? Pa malo mentorica, malo ja, malo mama. Malo mama, sve skupa 3 žene, moraju napraviti sjajnu stvar. Rekla si nam u više navrata da više voliš glazbu prošlog stoljeća, što nije baš uobičajeno za današnje mlade, pa tko te tome naučio? Pa nije me niko tome naučio, jednostavno kad mi je mentorica pokazala tu staru glazbu, nekako me pobudilo u mene sve to, tu strast, tu emociju, sve to lipše mi je. A to ti se ne događa sa ovim novim pjesmama? Pa je i sa njima, ali stare su. Ne toliko. Reklo bi se, ovo nije tvoje vrijeme. Kad bi ušla u top 3 i kad bi bila na Vaninom ljetnom koncertu, znaš da će da će naše 3 zvjezdice u finalu biti s njom na koncertu, koju bi njezinu pjesmu voljela najviše izvoditi? Ne znam. Ne znaš sad u ovom trenutku. Sva si se koncentrirala na ovaj nastup, pa naravno ulog je veliki, boriš se da uđeš u top 4. Paola Bonić, izvoli. He left no time to regret, kept his lips wet with his same old save. Roka smo vidjeli isto, on isto za nju navija. Naravno, pa iz Splita je došla. A Frenda? Da. And my tears dry, get on without my God. You went back to what you know, so far remote that all that we went through. And I tread a troubled track, my odds are stacked, and I'll go back to black. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her, and I go back to life. It's like a pipe, and I'm a tiny penny rolling up the walls inside. We only said goodbye with words.
go back to. Vana kao čini, dobro je, Pa digni se ako je dobro. Da, vjerojatno čeka malo još da je, evo sad se dogovara, mislim, sa Enisom, pa će se možda zajedno. You go back to her and I go back to. I go back to black.